Somos Biljavars. Antonio, donio sam ti listu sa godišnjim programom. Dobro. Provjeri to, molim te, reci mi što misliš o tome. Dobro, dobro. Kasnije ću pogledati. U redu. O čemu želiš razgovarati, Jackie? Provjeravala sam knjige i račune i analizirala sam budžet studija. Ma daj, ne brini se. Ne opterećuj se papirologijom. Ništa se ne brini. Daj me barem poslušaj. Prihod od studija... Ne brini se, ozbiljno, Jackie, ne brini se. Suradnja s Umixom će nam pomoći, kažem ti, vidjet ćeš. Umix neće ovdje biti zauvijek, Ujo. Prošle godine ste skoro bankrotirali. Želim ti samo najbolje, Ujo. Moraš shvatiti, ako prodaš studio... Kome? Da netko drugi vodi studio? Ne, govorimo o prostoru. Ako prodaš ovo mjesto, imaš dovoljno novca da možeš živjeti do kraja života, shvaćaš? Mogao bi putovati, mogao bi raditi što želiš. Draga, ja i radim ono što želim. Volim to. Ja volim ovaj posao. Ne bih ga mijenjao. Ne bih ga mijenjao ni za što na svijetu. Hvala ti što se brineš za mene. Lijepo od tebe. Kod evo? Jackie je na telefonu. Razgovarala sam s Ujekom. Biće teže nego što sam mislila. Ne, neću odustati. Samo će trebati vremena da ga prodam. Da. Milom ili silom.